našim kapetanom Mihajlom Žaperom na budućem stadionu, novom stadionu nogometnog kluba Osijek, na jednoj areni koja će biti najljepša, najmodernija u Hrvatskoj, i vidim i po tvom izrazu lica što osjećaš već pri obilasku ovog objekta koji je u završnoj fazi svoje izgradnje. Pa je, evo Miha, prvi put smo sad ovdje, zajedno smo svi došli malo obići novi naš stadion. Mislim da su svi stvarno jako uzbuđeni i da željno iščekuju prvu utakmicu na ovom stadionu. Mislim da je ovaj stadion također jako velika stvar, kako za cijeli klub, tako i za grad, za vas zaposlenike, za nas igrače. Mislim da je to jedna jako lijepa priča. Mislim da svi skupa jedva čekamo da preselimo ovdje, jer ovo su evropski standardi u svakom pogledu. Slažem se, mislim da je ovo stvarno je definitivno najmoderniji stadion, i stvarno evo, mogu reći da sam jako sretan i jako uzbuđen što ću igrati ovdje. Prođu nas onako malo trnci čim stupiš ovdje i malo to razgledaš. Bio si u slačionici dolje, osjetio ambijent i sa, evo, uz travnjak koji se priprema za ono što ga očekuje kada kompletna momčad i klub u cjelini preseli ovdje. Pa je, kažem, stvarno teško je nekako opisati kako se trenutno osjećam dok sam ovdje, a kamoli kad budem igrao. Nekako je stvarno ovo jedan predivan osjećaj i ne znam stvarno kako opisati ovo. Velika razlika u odnosu na mjesto na kojem smo godinama, za koje smo emotivno vezani kada govorimo o gradskom vrtu, ali ovo je iskorak u svakom pogledu. Pa slažem se, Miha, kao što si rekao, iskorak je u svakom pogledu, ali i gradski vrt ima onako svoju dušu i definitivno da smo i tamo proveli onako dosta lijepih trenutaka. Bilo je i onih ne baš lijepih, ali pamtimo samo ove lijepe.